Dobro večer. Gledate emisiju Tajne svemira. U idućim sekundama i minutama donosimo ove zanimljive teme. Astronomski početak proljeća 20. ožujka u 22 sata i 20 minuta, već u prvim proljetnim danima čak dvije konjunkcije planeta, četiri super mjeseca bit će vidljiva do kraja godine, donosimo detalje svih nebeskih poslastica. Otkriven novi veliki komet. Najbliže Suncu bit će u rujnu iduće godine, kad bi na našem nebu mogao postići prividni sjaj najsjajnijih zvijezda. Čeka li nas spektakl nalik onom Niovajza? Doznajte u nastavku emisije. Zakon o zaštiti od svjetlosnog onečišćenja napokon u punoj primjeni. Hoće li ovo pomoći u zaustavljanju postojećeg negativnog trenda porasta od čak 10% godišnje, pitamo glavnog tajnika Hrvatskog astronomskog saveza Dorijana Božičevića. Upoznajte Hrvatsku pod zvijezdama i to kroz objektiv istinskog ljubitelja prirode, novinara i pejzažnog astrofotografa Branka Nađa. U razgovoru s Lovcem na noćno nebo pogledat ćemo spektakularne fotografije nastale na znamenitim turističkim i povijesnim lokacijama. Prije nego krenemo u razgovor s prvim večerašnjim gostom, upoznat ćemo se kratko s planetima unutar našeg sunčevog sustava. Koliko planeta čini naš sunčev sustav? Čini ga 8 planeta. To su redom Merkur, Venera, Jupiter, Zemlja, Mars, Uran i Saturn, Neptun. Što se tiče Plutona, do 2026. godine i on je bio taj 9. planet, no nakon 2006. godine klasificiran je kao patuljasti planet. Ovi planeti se međusobno razlikuju osim svojom veličinom, naravno i po građi, sastavu, razlikuju se i po broju pratioca, odnosno prirodnih satelita koji okružuju ove planete. Nekakva uvriježena podjela je da se dijele na unutarnje, to su stjenoviti ili terestrički planeti, to su Merkur, Venera, Zemlja i Mars. Između unutarnjih i vanjskih planeta je i asteroidni pojas. Što se vanjskih planeta tiče, kao što sama riječ kaže, oni su puno udaljeniji od Sunca i to su jovijanski ili kako se još dakle zovu vanjski planeti, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Što se tiče iduće zanimljive fotografije astrofotografa kojeg sam najavila da će gostovati u emisiji, Branka Nađa, na njoj je vidljiva dakle konjunkcija Jupitera, Venere i mladog mjeseca. Ova fotografija nekako je privlačila posljednjih dana veliku pažnju javnosti, pa ćemo samo kratko reći što je to zapravo konjunkcija planeta. Zapravo radi se o prividnom poravnjavanju planeta, naime oni imaju prividno jednak položaj gledano sa Zemlje, ali naravno riječ je samo o varci, odnosno prividu. Isto tako ćemo najaviti skoro, dakle, spomenula sam da za 10 dana astronomski počinje proljeće, u tim prvim proljetnim danima već će biti vidljive čak dvije konjunkcije, jedna 24. druga 28. U idućim sekundama i minutama vidjet ćemo koji će to planeti biti vidljivi, koji su večeras recimo vidljivi golim okom. Svakako ostanite sa nama. Prvi večerašnji gost, glavni tajnik Hrvatskog astronomskog saveza, gospodin Dorijan Božičević, koji nam je došao ravno s Malog Lošinja. Hvala na dolasku u program N1 televizije. Dobra večer i hvala na pozivu. Idemo krenuti redom. Ja sam rekla nešto kratko u uvodnom dijelu o planetima, no oni nisu uvijek dakle vidljivi golim okom. Zanimljivo je da recimo posljednjih dana nekako privlače veliku pažnju javnosti, čak onako, ako slikovito to tako mogu reći, plešu zajedno neki od njih na noćnom nebu. Koji su od njih recimo vidljivi večeras? Pa večeras, evo, nakon ove kiše u Zagrebu, čim je prošao sumrak, na zapadu smo mogli vidjeti Veneru i Jupiter. Lijepo nam se sad i razvedrilo. Tako je, razvedrilo se. A na južnom dijelu neba nam dominira planet Mars.
Spomenula sam i pojavu konjunkcije. To je isto nešto što je onako poprilično odjeknulo u javnosti. Ljudi su s velikom pažnjom i zanimanjem promatrali to sljubljivanje Jupitera, Venere, pa čak vidjeli smo i srp mladog mjeseca na fotografiji Branka Nađa. Što je to zapravo konjunkcije? Možete li reći nešto detaljnije ove dvije konjunkcije koje su na rasporedu već u prvim proljetnim danima? U biti konjunkcije su prividno približavanje planeta na nebu, dakle iz pozicije gledišta Zemlje. Oni su nam tako usmjereni na svom putu oko Sunca da nam prividno dođu jedan blizu drugoga. Mislim, čini ima se konjunkcija, kao stvarno kao da plešu zajedno, dakle, onako slikovito reći. U biti da, približavaju se i razdvajaju se, kažem, ali to je prividna stvar iz kuta gledišta nas koji se nalazimo na Zemlji. Imamo sada do kraja mjeseca dvije konjunkcije. Ova 24. Je mjeseca i Venere, bit će zanimljiva jer mjesec i Venera će doći vrlo, vrlo blizu. Tako da u teleskopu sa malim povećanjem će se nalaziti u istom vidnom polju. A nakon toga imamo onda 28. još konjunkciju Mjeseca i Marsa. Doći će blizu, ali ne tako blizu kao ovo sa Mjesecom i Venerom. Ali te pojave, pogotovo kad se radi o sjajnim nebeskim tijelima, su zanimljive za vidjeti na nebu kad vidimo dva ili tri sjajnija nebeska tijela da se grupiraju na nebu. Koliko oni, recimo, u realnosti u tom slučaju zapravo budu udaljeni? Ako se radi, evo recimo imali smo kada prije dvije godine Jupiter i Saturn koji su nam došli u isto vidno polje, praktički smo ih mogli kroz teleskop gledati u istom vidnom polju, a oni su milijunima kilometara udaljeni u stvarnosti. Ali su nam tako prema nama iz našeg kuta gledišta nam se prividno na nebu približe. Od nebeskih pojava koje mi stalno nekako revno i pratimo, najavljujemo kroz naše emisije, je iskora djelomična djelomična pomrčina mjeseca, kad nam se taj spektakl sprema. Dakle, 28. listopada ćemo imati jednu djelomičnu pomrčinu mjeseca. Neće biti jako spektakularna, obzirom da će Zemljina sjena pokriti svega 6% mjeseca, ali u relativno pristupačno vrijeme za promatranje, dakle od 21.35 do 22.52, pa će biti zanimljivo. Nije prekasno, da. Problem je s ovim nekim astronomskim pojavama. To sam još htjela reći, da često puta zahtjeva od nas da onako žrtvujemo i san i sve, o tome će nam nešto više zapravo. A to je bila pomrčina mjeseca koja je bila početkom ove godine, koja je bila u ranim jutarnjim satima. Mm-hmm. Ja sam se recimo ustao i snimio, nešto ljudi se pridružilo na tom promatranju, ali je vrlo malo jer je bilo u ranim jutarnjim satima. Tako da za širu javnost obično je ovo neki ugodniji termin. Su ovi neki termini rani dobri i onda nam dođe na promatranja mnoštvo djece najčešće jer je pristupačno vrijeme kada oni mogu prisustvovati promatranju. Osim te djelomične pomrčine, Hrvatski astronomski savez je najavio i da nam se ove godine spremaju, odnosno da će biti vidljiva čak 4 super mjeseca. Što je to super mjesec i kad to stižu ta 4 super mjeseca? Pa evo, to mediji vole kolokvijalno zvati super mjesec. U biti radi se o tome kad se poklopi da je puni mjesec, a da mjesec na svojoj, on se giba isto eliptičnom putanjom oko Zemlje, nađe se u točki perigaja, odnosno nađe se u točki kada je najbliži Zemlji i tada nam je prividno nešto veći na nebu i za određeni postotak nam više sjaji na nebu i kažem, to onda bude zanimljivo i mediji često puta prenose to kao hiper super mjesec. U biti radi se o periodičnoj pojavi gdje mjesec tokom jednog mjeseca, tokom njegovog puta oko Zemlje, dođe u točku perigeja. Kad se to poklopi sa fazom punog mjeseca, onda to kažemo da je super mjesec jer je nešto veći i nešto sjajniji te noći. I kad će biti vidljivi? Evo, tokom, da najavimo. Evo, tokom iduće godine čak 4 imamo. 3. srpnja, 1. kolovoza, 31. kolovoza i 29. listopada. U biti odmah dan nakon one djelomične pomrčine je super mjesec.
Digla se velika prašina, isto tako kad već spominjemo nekakve ove nebeske pojave i oko zelenog kometa. On je isto tako izazvao veliku pozornost javnosti, isto tako i nas medija. Astronomska društva su tu pomalo i smirivala situaciju, isticali su da to ipak neće biti toliki spektakl, nešto neviđeno, niti približno kao recimo što je napravio komet Neowise. No, nedavno je otkriven novi komet za koji se smatra da bi mogao možda, ako to možemo uopće govoriti ovako rano, napraviti spektakl poput onog što je napravio Neowise. Evo. Koliko znamo uopće o tom kometu? Vi ste izašli s nekakvim priopćenjem. Što stoji u njemu i je li se uopće može reći sad ovako već ranije da bi to bio spektakl poput Neowise-a? Pa moguće je, mislim, s kometima je uvijek lutrija da li će postati vrlo sjajni ili ne, jer to ovisi o njihovoj veličini, ovisi o sastavu kojeg imaju, koliko će blizu nam doći. Komet se prati, novo je otkriven, dakle orbita se i dalje precizno pokušava računati, ali postoji mogućnost da u rujnu 2024. budemo opet imali jedan komet koji će možda biti na granici vidljivosti prostim okom ili čak vidljiv prostim okom. Ali to je, kažem, koji lutrija, o tome možemo trenutno samo nagađati. To će se pokazati negdje početkom rujna 2024. ćemo moći reći preciznije da li će mu rasti sjaj i koliko će točno blizu doći. Zašto ovaj zeleni komet onda izazvao toliku pažnju javnosti, medija? Pa pažnju nije bio... Mnogi su ostali razočarani na kraju što ga nisu uspjeli vidjeti. Da, dobro. Mogao se vidjeti sa manjim dalekozorom, ali iz malo boljeg mraka. Dakle, iz grada gdje ima puno rasvjete sigurno ne. Zanimljiv je jer je dugo periodični komet koji ima period od nekakvih 50.000 godina, što znači da koga je vidio, vidio ga je i neće ga više vidjeti. Iz tog razloga je bio ovako romantičarski, recimo, zanimljiv da vidjeli ste nešto što poslije vas više nitko vidjeti neće. I mi smo više puta isticali zapravo da ne treba tražiti nešto zeleno kad se promatra. Ljudi su, kako su slušali te nazive o zelenom kometu, promatrajući noćno nebo, zapravo tražili zeleni komet. Ta zelena boja je zapravo vidljiva isključivo na fotografijama. Tako je. Za većinu sve u biti objekte duboko svemira, nemoguće je da mi prostim okom vidimo boje. Jer moramo znati da naše oko, kad se prilagodi na mrak, prestane vidjeti boje. A mora biti nam oko prilagođeno na mrak da bi mogli tako vidjeti takve objekte koje su manjeg sjaja. Boje možemo primijetiti recimo na sjajnim planetima i na sjajnim zvijezdama kad promatramo prostim okom. Ali čim mi gledamo kroz teleskop i gledamo nekakvu galaksiju, maglicu, komet i slično prostim okom, mi ćemo to vidjeti u svim nijansama sive. Idemo sad malo o radu Hrvatskog astronomskog saveza. Vi ste dakle glavni tajnik Hrvatskog astronomskog saveza koji je smješten na Malom Lošinju, je li tako? Da, trenutno sjedište saveza je u Malom Lošinju. Riječ je o neprofitnoj organizaciji, nevladinoj, nestranačkoj organizaciji koja broji prema posljednjim informacijama 25 udruga članica. Rekli ste da bi se uskoro mogao pridružiti tom skupu i astronomsko društvo HUM, je li tako? Tako je. Bili ste nedavno tamo? Prošli vikend sam bio u HUM-u jer prošle godine su oni osnovali novo astronomsko društvo HUM. Mislim, ta ekipa, s njima surađujemo već godinama jer ta ekipa ljudi jako puno radi na razvoju meteorske mreže. Dakle, u biti jedan dio njih i sastavlja kamere koje mi koristimo za meteorsku mrežu i sad su se odlučili osnovati astronomsku udrugu i krenuti u smjeru organizacije aktivnosti za djecu i mlade, nastavak rada oko meteorske mreže, ali i suradnju oko zaštite noćnog neba, jer HUM vidi isto tako nekakvu svoju priliku možda u budućnosti u razvoju astroturizma ukoliko u tom prostoru se uspije zaštititi noćno nebo. A savez kao takav, evo, tokom ove godine bi trebao dobiti 26. članicu. Čestitamo na tome. Jedan od glavnih ciljeva, ima puno ciljeva Hrvatskog astronomskog saveza, jedan od glavnih ciljeva je promicanje razvijanja astrodjelatnosti u Hrvatskoj. Kako biste ocijenili tu situaciju u Hrvatskoj? S obzirom da radite na prekograničnoj suradnji, možete li recimo situaciju u Hrvatskoj možda recimo usporediti sa Italijom?
Dobro, postoje neke razlike. Naša astronomska društva u Hrvatskoj se dosta temelje na obrazovanju. I mi smo dio sustava tehničke kulture u biti. Dok u nekim državama u okolici astronomska društva su više kao astronomski klubovi gdje se okupljaju zaljubljenici u astronomiju, organiziraju star party, fotografiranje i slično. Ne bave se toliko možda obrazovnom djelatnosti. Ima recimo u Italiji određeni broj društava koji se ozbiljno bave znanošću, premda su amateri, imaju zvjezdarnice koje imaju dovoljno dobru opremu i dovoljno stručne ljude koji doslovno rade na znanstvenim projektima. Kod nas je malo kombinacija svih tih stvari. Miks svega, jer nasljeđujemo cijelu onu tradiciju bavljenja tehničkom kulturom, a Hrvatski astronomski savez djeluje pod Hrvatskom zajednicom tehničke kulture i od tuda se financira u biti iz Ministarstva znanosti i obrazovanja i Hrvatske zajednice. Tako da dio smo jednog sustava, jedne obitelji gdje su tu i robotičari, i informatičari, i brodomaketari i slično. U Hrvatskoj zajednici tehničke kulture, pored Astronomskog saveza, postoji 18 ukupno nacionalnih saveza u tehničkoj kulturi. Tako da imamo jedan malo drugačiji sustav možda nego zemlje u okruženju. Spomenuli ste financiranje, ima li dovoljno tih financijskih sredstava u Hrvatskoj za promicanje astrodjelatnosti? Pa tako, kažem, imamo Hrvatsku zajednicu tehničke kulture i 18 saveza, a budžet koji je na raspolaganju često puta nije jako velik. Nije dovoljan za sve što radite. Tako je, ali uvijek se mi potrudimo da pokrijemo sve potrebe i ne odbijemo ni jednu školu, ni jedan vrtić što se tiče obrazovnih sadržaja ako nas pitaju, nego probamo se rastegnuti koliko god možemo. Nedavno ste rekli da je odnos države prema sportu bolji nego prema znanosti i obrazovanju. Zašto to mislite? Pa u ukupnosti kad gledamo veća su ulaganja u sport. Mislim, sport je masovnija aktivnost nego ove aktivnosti koje spadaju u tehničku kulturu, ali bitno je da postoji nekakva ravnopravnost između financiranja svih djelatnosti. Ne mislim tu samo na sport, nego i kulturu i socijalnu skrb i tehničku kulturu, da se to sve skupa valorizira na nekakav podjednak način. Koji puta postoji nekakav osjećaj da se tehnička kultura malo drži po strani. Puno radite s mladima, to je nešto što karakterizira Hrvatski astronomski savez. Gledala sam sve vaše djelatnosti kroz prošlu godinu, to je uistinu cijeli niz, ne bi niti stigli sve to spomenuti. Puno je tu rada s mladima, s djecom i to od najranije dobi. Koliko su naši najmlađi zainteresirani za astrodjelatnosti? Interes je jako velik, pogotovo ovih najmlađih od recimo predškolaca do četvrtog osnovne, tu je uvijek interes jako, jako ogroman. Kasnije, u kasnijim uzrastima se zainteresiraju često puta i za zanima? Druge, a svašta. To mislim, pogotovo sa manjom djecom, to šta je na umu, to je na drumu i zato mi je najdraže s njima raditi. To su nam vrlo iskreni pitanja. I nema tu zadrške i uvijek je vrlo zanimljivo. Osim teorijskog dijela s njima i promatrate kroz teleskope, je li tako? Pa oni imaju priliku vidjeti sve te pojave. Dakle, tu je cijeli set raznih aktivnosti od jednodnevnih nekakvih radionica tipa o Suncu do čitave male škole astronomije koja traje par dana, u kojoj je uklopljen onda i nekakav praktični rad i promatranja. Tu su onda ne samo radionice za djecu i mlade, nego imamo povremeno i obuku za nastavnike i imamo ozbiljnu suradnju sa nekim školama koje su ušle u projekte izgradnje zvjezdarnice i planetarija, recimo na vlastitoj školi, uspjela je uspješno dobiti i kandidirati projekt i dobiti sredstva. Tako da ima dosta tih stvari. Sad bi bilo predugo da ja to sve pričam. Ali ova fotografija, evo, barem dijelom dočarava vaš pristup promicanju astronomije u Hrvatskoj kroz djelovanje Hrvatskog astronomskog saveza i rad s djecom, način na kojim se pokušavate približiti. Tako da je to uistinu hvale vrijedno. Evo, ovo je bilo u općini Jelsa. Radilo se o dvodnevnoj maloj školi astronomije za prvi do četvrti razred osnovne škole, gdje smo prošli kroz cijeli Sunčev sustav, ali na način da su djeca dobila postere Sunčevog sustava i morali su ih, dok smo pričali o svemu tome, morali su ih sami obojati, upisati imena nebeskih tijela, udaljenosti i slično. Tako da ovi mali su već vježbali pisanje malo
velikih brojeva. Kako to funkcionira? Koliko je naš obrazovni sustav uopće otvoren ovim temama? Obraćaju li se vama škole, dakle, kao Hrvatskom astronomskom savezu i pokazuju onda nekakav interes da možda pošalju djecu u Mali Lošinj ili da vi dođete k njima? Kako to funkcionira? Nažalost, poslati djecu ili nastavnike u Mali Lošinj nije moguće jer trenutno mi nekakvog prostornog kapaciteta nemamo. To je jedan od problema Hrvatskih astronomskog saveza, što još uvijek problem je sa sjedištem, odnosno količinom prostora s kojim raspolažemo. Zato sam ja jako puno na terenu. I direktno nas zovu i škole, i vrtići, i često puta zajednice tehničke kultura, gradova i županija, turističke zajednice, imamo suradnju sa parkovima prirode. Ima tu. Ali astronomije nema puno u kurikulumu. Imam dijete u 7. razredu osnovne škole, pa znam recimo koliko su oni otvoreni ovim temama. Profesori, koliko su educirani recimo o ovome? To sad zavisi o interesu nastavnika, ali djeca su najčešće vrlo zainteresirana za astronomske teme. U kurikulumu toga nema puno i baš zato imamo puno upita jer postoji potražnja za radionicama iz astronomija. Ali znači na profesoru je koliko će se angažirati oko ovih tema? Tako je. Tamo gdje postoje astronomska društva na terenu, kao što smo rekli imamo i 25, odnosno 26, postoji u tim lokalnim zajednicama onda kroz godinu organizirana nekakva aktivnost za djecu. Ali to je 25-26 mjesta u Hrvatskoj. Ali možemo pozvati profesore iz škole da se obrate Hrvatskom astronomskom savezu, iskažu svoj interes i onda recimo da vi odete u dotičnu školu i tamo educirate ovim temama. Tako je, imamo suradnju sa više škola i stalno se nove javljaju. E sad, još jedna važna tema koju bih htjela da večeras otvorimo, a to je objava Hrvatskog astronomskog saveza da je konačno u primjeni zakon o svjetlosnom onečišćenju. To nam puno znači s obzirom na vrlo loš trend porasta svjetlosnog onečišćenja, oko 10% globalno. Hoće li ovo sad u konačnici zaustaviti tu uzlaznu putanju ove ugroze i koliko će sad opet sve to skupa ovisiti o jedinicama lokalne samouprave? Evo, zakon je stupio na snagu u travnju 2019. godine. Krajem 2020. je stupio na snagu najvažniji pravilnik koji propisuje tehničke uvjete kakva rasvjeta mora biti, jer onda se zakotrljalo sve ovo sa koronom, potresima i slično i rastegao se rok oko zadnja dva pravilnika, u biti koji propisuju način i ovlaštenje za mjerenje svjetlosnog onečišćenja. To je, za građane možemo usporediti kao što imate one koji mjere buku, tako sad će postojati i oni koji su ovlašteni za mjerenje svjetlosnog onečišćenja. I najvažniji u biti pravilnik koji se tiče lokalnih samouprava je o sadržaju i formatu planova rasvjete i akcijskih planova rasvjete. Dakle, od 24. veljače su počeli teći rokovi od 12 mjeseci da sve lokalne samouprave u Republici Hrvatskoj donesu plan rasvjete i akcijski plan pravljenja ili rekonstrukcije rasvjete, jer u biti u tom akcijskom planu će trebati biti predviđena prilagodba rasvjete, sve rasvjete u roku od 12 godina. Mi smo puno pričali o ovoj temi, o ovom problemu kroz naše prijašnje emisije, uključivali i gospodina Korlevića koji radi u zvjezdarnici Višnjan, koji ima velike probleme uslijed svjetlosnog onečišćenja i vi to znate, da razmišlja o tome da izmjeste jedan dio svojih teleskopa na neka druga mjesta. No, nije to problem samo Višnjana. Koliko je teško uopće pronaći tu nekakvu tamnu lokaciju u Hrvatskoj? Pa mi u Hrvatskoj još uvijek u ruralnim područjima imamo prostora gdje je mliječna staza sasvim lijepo vidljiva prostim okom i u biti ono što se mi trudimo napraviti je povećati tu zaštitu kako bi stanje zadržali takvim ili na nekim mjestima čak imali strogu zaštitu i to stanje poboljšali. Moramo znati da obzirom na preosvjetljenost cijele Europe, Hrvatska može vrlo lako postati jedna od kvalitetnih astroturističkih destinacija. Zašto mi tako malo vodimo računa
o tom tamnom noćnom nebu, zašto mislimo da to ne bi možda bilo interesantnije i turistima, zašto jednostavno se preosvjetljavamo? A što postoji mislite? Nekakva, ono, pitanje lokalnih politika i nekakvih shvaćanja da treba sve preosvjetliti ili da je to lijepo za vidje, tako je koliko svaka palma svijetli. Koliko to uopće ima veze svijetli... sa sigurnošću? Koliko to ima uopće veze sa sigurnošću koja se često navodi kao nekakav razlog zašto baš pa moramo toliko gusto postavljati rasvjetu? Sigurno se u biti lažno koristi kao argument, obzirom da to je u biti sa više rasvjete, to je čisto samo psihološki nekakav efekt. U stvarnosti ne povećava značajno sigurnost. Pogotovo imamo lošu praksu osvjetljavanja cesta izvan naselja ili lošu praksu osvjetljavanja svih čvorišta na autocestama i županijskim cestama, što recimo neke zemlje u okruženju poput Austrije i Njemačke uopće ne rade. Evo ovdje imamo primjer fotografije Branka Nađa koji će nam se uskoro pridružiti u studiju. Ovo je Brinje. Vidimo kako blješte trafostanica i pilana i zapravo astrofotografima je sve teže pronalaziti te tamne lokacije za snimanje. Iz ove fotografije je sasvim jasno da vi hoćete snimiti ovu povijesnu građevinu i u pozadini zvijezde, da vam je to skoro nemoguće radi ove rasvjete koja svijetli tamo gdje ne bi trebala eventualno svijetliti. Biste ih morali tražiti da možda ugase ta svjetla kako biste vi mogli snimati. Tako je, s time da ovakvi prizori primjenom zakona bi trebali pomalo ići u povijest, obzirom da novi zakon sad propisuje da rasvjeta mora biti okrenuta prema dakle, dolje. Dakle, da snop svjetlosti mora isključivo biti usmjeren prema tlu, a ne prema nebu, kao što većini je. Slučajeva u ovim trenucima. Još ćemo malo o tom zakonu. Koliko sam shvatila, dakle, kontrolu će provoditi s jedne strane inspekcija nadležna za područje zaštite okoliša, s druge strane komunalno redarstvo. Koliko su naši komunalni redari educirani uopće po tom pitanju? Pa to će sad vrijeme pokazati, jer vjerujem da dobar dio gradova i općina uopće što se tiče komunalnih redarstava nije spreman za primjenu zakona, obzirom da nismo vidjeli da se krenulo u nekakvu dodatnu obuku komunalnih redara, a svjetlosno onečišćenje kao problem i nije tako nekompleksna stvar. Ima tu mnoštvo toga što bi ljudi morali znati kako bi kvalitetno primjenjivali odredbe zakona. Tako da vjerojatno dok ljudi shvate da se mogu žaliti komunalnim redarstvima će doći do tih nekakvih lokalnih problema gdje komunalni redari možda neće znati kako postupati. Tako ali bit će još... dakle na jedinicama lokalne samouprave da donesu odluke tipa da će se izlozi u gradovima gasiti poslije, ne znam, tipa jedan iza noći. Neke stvari su direktno propisane zakonom, ali neke stvari su na izbor jedinicama lokalne samouprave. Primjerice, to je jedna od važnijih stvari, a to je zoniranje. To je isto kao što u prostornom planu imate opisano gdje je zona gradnje, gdje je poljoprivredno zemljište, gdje je turističko zemljište. E sad na taj prostorni plan će doći još plan rasvjete koji određuje zone od E0 gdje ne bi trebalo uopće biti rasvjete do zone E4 gdje je najveća rasvjetljenost, možemo reći, evo, Trg bana Jelačića je E4. Općine i gradovi će morati donijeti te planove i ovisno o tome kako ih slože će ovisiti konačni rezultat, da li će štititi od svjetlosnog onečišćenja ili će još na određeni način to i poticati. A i ova zamjena pametnom rasvjetom ne znači da se opet može preosvjetljavati? Pa svi vole kolokvijalno reći, a prešli smo na LED, to je ekološki. Jest, to je energetski učinkovito, ali ne mora znači da je ekološki. Ekološki znači da imamo rasvjetu koja svijetli samo tamo gdje treba, onoliko intenzitet ima onoliki koliko treba i da je koristimo u vremenu samo kada nam treba. Mi često puta to ne radimo na taj način. Tako da zamjena rasvjete isključivo radi uštede na električnoj energiji nije kompletna ekološka priča. Znači, samo smo uštedili na energiji. Ako ju nismo postavili kako treba ili smo je stavili još odviše jer kao štedi, onda smo stvorili dodatno svjetlosno onečišćenje. To je jedan kompleksan problem koji treba cjelovito gledati, a ne samo kroz uštedu energije. I to nije samo astronomski problem. Ja sam sad rekla tu da astrofotografi imaju veliki problem sa traženjem tih destinacija tamnog neba, ali ovo je i zdravstveni problem i uslijed preosvjetljenosti nam stradavaju i brojne biljne i životinjske vrste.
A u biti svjetlosno onečišćenje je problem koji je usporediv na globalnoj razini sa globalnim zatopljenjem. To je toliko veliki problem koji utječe na kompletan eko sustav, dakle remeti život i funkcioniranje hrpe životinja pa i biljaka, a može isto tako utjecati na ljudsko zdravlje, sigurnost u prometu, ekonomiju smo već spomenuli oko uštede energije, pridonosi kao takav i globalnom zatopljenju jer troši struju, a struja u većini zemalja se i dalje proizvodi iz fosilnih goriva, tako da to je jedna jako, jako kompleksna stvar. Da uzmemo jedan onako od zornih primjera životinjskog svijeta, su vam ptice selice recimo. Ptice selice kad krenu u južnije krajeve, orijentiraju se u letu tokom noći prema zvijezdama, a mjere, odnosno određuju da li su došle na mjesto gdje bi trebale prezimiti, na način da mjere dužinu dana. Jer tamo gdje idu bi dan trebao biti duži. Mi kad smo sve preosvjetlili, smo napravili to da sumrak traje vječno. Događalo se na ovim nekim jezerima, recimo na sjeveru Italije, gdje postoje neke zračne luke, da bi ptice selice sletile i izginule na tom jezeru, ali ne bi izginule samo one, nego i lokalne ptice, jer nema hrane za jedne i za druge. Došla je zima, a ove su sletile tu jer misle da su došle u Afriku. I čitala sam brojne istraživanja koja ukazuju na to koliko to povezano može biti i sa, recimo, sintezom hormona melatonina, može, recimo, čak posljednika istraživanja koja to dovode u vezu i s pojavom raka dojke kod žena, dakle, nešto što direktno utječe na naše zdravlje. Tako je, da bi bili zdravi i da bi se dobro odmorili, trebali bi spavati u apsolutnom mraku. To ja obično roditeljima uvijek govorim. Pazite, znam da djeca neka imaju mala strah od spavanja u mraku, hoće lampicu i ostalo, ali treba ih pomalo učiti. Ali je zapravo važno spavati u mraku. Treba ih pomalo učiti da treba spavati u mraku, jer čak svjetlost od 0,5 luksa tijekom noći sprječava lučenje hormona melatonina, što prema studijama kaže povećava mogućnost od raka dojke kod žena za 30% i isto tako kod muškaraca za rak prostate. Ništa, mi ćemo pomno pratiti dalje kako će se razvijati situacija. Sami ste rekli, sad je zakon u punoj primjeni, dakle 12 mjeseci ili tako je rok za izradu akcijskih planova. I onda da bi to krenulo u primjenu imaju vremena 12 godina, jel tako? Nego ti 12 godina je da se malo po malo prilagode. Mm-hmm. Dakle, nakon ovih 12 mjeseci što se donesu da krenu planovi, da malo po malo svake godine kad se radi rekonstrukcija stare rasvjete, da se radi na način planski mijenja staro i stavlja prema novom zakonu. Kažem, evo, mi ćemo probati tokom ove godine kao Astronomski savez, ali još i Astronomska društva i druge udruge, upozoravati, odnosno davati nekakve primjere dobre prakse lokalnoj samoupravi kako bi bile usmjerene na to da više štite od svjetlosnog onečišćenja nego da samo gledaju. Koji su to, recimo, primjeri dobre prakse sada? Pa, evo, rekao sam 4-5 stvari koje su jako bitne. To je da rasvjeta mora svjetliti samo tamo gdje treba. To je propisano zakonom, mora svjetliti dole. Isto tako ne smije biti više od 3000 kelvina, to je isto propisao zakon. I sad, ono što je važno, da ju se ne stavlja previše i da ju se ne stavlja tamo gdje ne treba. I da se koristi eventualno pametna rasvjeta, odnosno da se rasvjeta gasi u vremenu kada nije potrebna. Treba uzeti u obzir te neke stvari. Pitanje je samo racionalnog korištenja. U konačnici, to bi trebali u konačnici pozdraviti i građani što se tiče lokalnih samouprava, jer veća potrošnja električne energije na javnu rasvjetu znači i veća izdvajanja lokalnog stanovništva u lokalni proračun. Ništa, čekamo te akcijske planove da vidimo s čime će konkretno izaći jedinice lokalne samouprave. Pratit ćemo zasigurno i dalje ovu važnu temu, progovarati o problemu svjetlosnog onečišćenja. Gospodine Božičević, hvala vam puno na gostovanju u emisiji Tajne svemira. Evo, hvala na pozivu. Malo ćemo predahnuti, ostanite s nama. U nastavku donosimo još i ovo. Poznajte Hrvatsku pod zvijezdama i to kroz objektiv istinskog ljubitelja prirode, novinara i pejzažnog astrofotografa Branka Nađa u razgovoru s lovcem na noćno nebo. Pogledat ćemo spektakularne fotografije nastale na znamenitim turističkim i povijesnim lokacijama.
Dobrodošli natrag, poštovani gledatelji. U studiju je stigao s dijelom opreme, samo dijelom, to ću naglasiti, malim dijelom. Novinar, urednik Univerzitas portala, pejzažni astrofotograf, ja sam sve rekla, Branko Nadić, hvala na dolasku. Lovac na noćno nebo, kako sam ja rekla, tijekom emisije, pokazat će nam u minutama koje slijede kako Hrvatska izgleda pod zvijezdama kroz vaš objektiv. Već smo se dijelom i osvrnuli na fotografiju, još uvijek je tu, dakle, govori o problemu, progovara o problemu svjetlosnog onečišćenja. Koliko vama to uistinu otežava u radu? Pa otežava dosta, zato jer zapravo ono što je rekao Dorijan, svijetli sve i svašta tamo gdje bi trebalo i gdje ne bi trebalo. Ovo je najbolji zapravo primjer. Radi se o Brinju, o dvorcu Sokolac, gdje su u općini Brinje prošle godine od 1. travnja kad je struja poskupila, odlučili gasiti rasvjetu u ponoć. Dobro, super, nama astrofotografima super. I onda sam došao u to Brinje snimat taj Sokolac i zateko ovo. Znači na području općine svijetli ta nekakva trafostanica, nekakva pilana jače nego cijelo Brinje zajedno. I onda se pitaš malo ko je tu lut. I onda kad sam pitao zašto, a da, vele, to je privatna firma, ne možemo im ništa. Pa nije baš tako, radi na području općine. A žena gdje sam ja spavao, čio sam apartmanom spavao, veli da se ne osjeća baš ugodno kad se pogasi cijelo selo u ponoć. E sad, znači, s jedne strane ljudi žive u tom mraku, jel, zbog uštede, a s druge strane imamo Las Vegas u Brinju, zbog nečega. Koliko je uopće moguće pronaći te lokacije na kojima se uistinu mogu snimiti zvijezde i ostale nebeske pojave s obzirom na ovaj rastući trend svjetlosnog onečišćenja? Pa, koliko se mučite s pronalaskom tih lokacija? Za ovu kategoriju pejzažne astrofotografije sve zapravo teže. Astrofotografijama koje snimaju duboki svemir vjerojatno je lakše jer upere teleskope gore u nebo i onda snimaju taj duboki svemir, dok meni koji pokušavam uloviti nekakav kontekst i prikazati u Hrvatsku, jel, po zvijezdama, je zapravo sve teže i teže jer se osvjetljava tamo gdje uopće ne bi trebalo. Jel, imaš jedne baške oštarije koje bi po logici trebale biti u potpunom mraku. Cesta je osvjetljena cijelu noć za tri kuće. Imamo nacionalne parkove Krka, Plitvička jezera, gdje isto je naš Plitvička jezera ulaz broj 2 svjetli ko mali gradić cijele noći. U nacionalnom parku Krka imamo neku elektranu tamo malu, isto obasja pola nacionalnog parka cijelu noć. Za koga? Zašto? Ili mora to baš tako, nemam pojma, ali jako je teško naći dijelove Hrvatske bez svjetlosnog onečišćenja. Osim pronalaska lokacije, važna je i oprema. Vi ste nam tu donijeli samo jedan mali dio. Što ste nam donijeli? Što je to? Pa jedan mali dio zapravo onog što klasika, što treba za nekakvu bilo kakvu noćnu fotografiju. Budući da se radi o dugim ekspozicijama, uvijek treba naravno stativ i treba aparat. Jel? E sad nešto malo jače i nešto malo ozbiljnije za astrofotografiju je ovaj mali uređaj koji se nalazi ispod aparata, zove se tracker, odnosno on prati okretanje, imitira okretanje kugle zemaljske, tako da bi te ekspozicije mogle biti duže, da bi se moglo dobiti više detalja i više boja iz noćne fotografije, budući da znamo da kako se Zemlja okreće, s aparatom možda možeš ukinuti 15-20 sekundi fotografiju da bi te zvijezde bile oštre. Sada ako želiš imati nešto dublje, ozbiljnije, treba ti jedan takav mali uređaj koji to okreće, aparat zapravo prati zvijezde i onda možeš snimati po 2 minute astrofotografije sa teleskopima i po 3, 4, 5 minuta, ali to su onda već veliki trekeri sa protuutjecajem i tako. Znači, to je samo jedan manji dio opreme. Rekao sam ti u pripremi otprilike petina onoga što nosim. Najnedavno sam natovario ruksak puno opreme, išao na Kalnik pa sam jedva došao gore, nekakvih 30 kila. Što teže pada, baš sam sad to htjela pitati u cijeloj toj priči, je li tegljenje te teške opreme, ovo žrtvovanje sna, smrzavanje zimi, što vam najteže padne? Pa najteže zapravo padne ti situacija kad se popneš negdje, dođeš negdje dosta teško koja na taj Kalnik i onda prvo ja spoznaje da se ti moraš vratiti po noći dolje, po tim stijenama. I hoćeš li se moći vratiti? Ili dođeš negdje gore, sve pripremiš i onda dođu oblaci i onda moraš dole. Znači, to su nekakve te situacije, prognoze su... Nepredvidive situacije, da, prognoze, ali sigurno su, danas je vrijeme prognozirati, koliko sam čuo, sve teže i teže, sve više ima mikroklima i, znaš, ono, u pola sata dođu oblaci i gotovo. Iako su na 5 aplikacija je prognoza bila dobra.
Idemo mi sad s onim što gledatelji s nestrpljenjem iščekuju, a to je vidjeti još vaših fotografija. Pokazat ćemo gledateljima jednu fotografiju za koju ste rekli, pročitala sam tako, da vas nekako najbolje opisuje, vizualizira onu znamenitu poetsku misao "Čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda". To je vaš selfie na Baškim Moštarijama. Da, da, to je selfie na Baškim Moštarijama. To je zapravo nekako moj state of mind. Sam pod zvijezdama, gdje zapravo ne osjećaš nikakvu uznemirenost ili strah od tog mraka, kao što većina mojih poznanika prijatelja osjeća, ne u nekakav mir, shvatiš koliko dakle, zapravo... Dakle, posve sami ste tamo, nikoga da, tu sam oko bio, vas? Bas tu konkretno sam bio cijelu noć sam, sa dva aparata, sa punim ruksakom opreme. Ima od doma do vrha jedno sat i pol hodanja. A ruksak je težak 30 kila, je? Pa tu negdje, da, tu negdje je bilo i... Znaš, onda još sam išao 2-3 puta gore dolje tijekom noći snimati jedan drugi detalj koji se nalazi u podnožju brda, ali je to nekako sve se isplati i sve nekako rezultira tim nekakvim mirom i tom nekakvom. Ja svima govorim da je to zapravo meni terapija, znaš, odem na brdo, vratim se dolje zdrav. Znaš, ljudi imaju svakakve oblike ono, samopomoći, meni je ovo... I pretpostavljam mislim, da neizmjerno zadovoljstvo pruža svakako i kad vidite pa rezultate. Pa je, kad se makneš malo, kad pogledaš te zvijezde, kad skužiš ono, jel, koji iz pjesme, koliko smo zapravo mali, onda su ti svi ti nekakvi zemaljski problemi ti postanu, znaš, ono, nebitni. Ono, ljudi su nezadovoljni s izgledom ili, znaš, ono, sa kolegom na poslu, sve je to nekako... Nebitno. Nebitno, kad skužiš koliko smo zapravo jedna od tih točkica, jel, mali i nebitni, meni to donosi jednu veliko, jedno veliko smirenje, jedno veliko, onaš, ono, razgovaram sam sa sobom tijekom tih noći na pustim mjestima, a onda je dodatno zadovoljstvo kad te fotografije uspiju ovako ko ova, kad ljudi to počnu primjećivati i kad počnu sami gledati, što sam evo doživio, da su neki ljudi koji su zaista bili posvađani s prirodom, počeli gledati malo te zvijezde i malo su podigli pogled od mobitela i laptopa, tableta i malo ipak naš odu na mračni dio plaže tijekom ljeta da bi nešto vidjeli. Kako je krenula ta vaša noćna ludost, kako vi kažete to? Pročitala sam da je krenula tako što ste snimali kćer Taru pod zvijezdama na Krku. Da, da, pa mislim, ludost svakog tate počinje sa njegovom kćeri, pa tako je i počela moja. Bili smo prije nekakvih 5 godina na Krku, jedno ljeto, šetali malo baš po tom jednom mračnim dijelu plaže. I pozdravljamo Taru ovim putem. Da, Taru pozdravljamo, gledali smo te zvijezde i rekao, ajde da te probam snimiti. Znači, nije bilo ničeg toga, imao sam samo aparat, ni stativa nije bilo, stavio dolje na kamen. Ona je to nešto sjedila 3 sekunde, onako zakipljena i nešto se vidjelo. E, i onda je tu, znači, vidi, sve ono što sam nekad gledao, znači, na National Geographicu, u nekakvim stranim časopisima i onako, wow. Onda sam mislio, gledaj, vidi, ipak se to može snimiti, jel, sa takvom ono, osnovnu opremu koju sam imao onda. I onda je krenulo nekako proučavanje YouTube videa, tutoriala, svega, cijelu zimu sam ja se pripremao da bi došao, bio spreman za iduću sezonu, ali nisam bio spreman. Idemo vidjeti iduću fotografiju s obzirom na ovaj termin petak navečer. Ja sam odabrala jednu romantičnu fotografiju, dozvolite se malo romantike u ovom terminu. To je susret Jupitera i Venere, pa ćemo to isto tako pokazati gledateljima i prokomentirati. To je ovo. Da, da, to je, znači, gdje je Venera i Jupiter, to je crkvica Sveta Helena kod one obilaznice prema Zagrebu. Moj omiljeni motiv, tu sam snimao i mjesec i sunce. Znao sam da će biti ta konjukcija, da će se približavati, pa sam gledao di bi, što bi, kako bi. Budući da je to dobro doba dana, da nije potpuni mrak, onda još toliko taj Zagreb koji se nalazi s ove strane crkve ne svijetli, pa se moglo to snimiti nekako. Dobro je zapravo ispalo poprilično romantično i dobro da što je ta crkva, da nema tih kablova odrasite, bilo bi dobro, ali to ste na usamljenom mjestu i onako strši iznad sela okolo, tako da može se tu pogledati ako ste romantično raspoloženi. Crkvica Sveta Helena, divni su zalasi sunca. Još jedna prekrasna fotografija koju ćemo pogledati. Paška polja soli, to još nitko do sad nije snimio. Kad je ona snimljena, pokazat ćemo isto gledateljima. Pa, Paška polja soli su zapravo snimljeno prošle godine u travnju, u zadnji tjedan u travnju kada je Međunarodni tjedan tamnog neba. Potrefilo se to da smo prijatelji ja bili 4 dana na Hvaru, pa smo onda, nam nije bilo dosta nespavanja, pa smo onda odlučili posjetiti Pag. Zvao sam tamo da li se može to doći snimiti, da me neko ne upuca, da se čisto najavim. I dosta je to bilo zahtjevno, budući da je evo Zadar isto dosta svijetli iza u pozadini. Još su te stazice među tim bazenima soli dosta uske. Ovo nam je bio auto.
Pa je trebalo nekakve 40 minuta da ja nađem kadar i dođem ovako s opremom. Ali, velim isto, to je ta panorama Mlječne staze iz Paških polja Soli. Koliko ja znam, ni prije ni poslije niko to nije išao snimat. Pa eto, došto sam ponosan na to, dosta je na samom Pagu ta fotografija izazvala pozornosti. Žena iz turističke zajednice pala u nesvijest kad je vidjela navodno i ovi Solane Pag, pa eto. Dobro, raduju me takve stvari. Pokazat ćemo zvježđe Kasiopeje koje ste snimili isto tako nad Hrvatskim Zagorjem. Da, to je zapravo fotografija. Ovo je fotkano sa Sljemena. Da, to je sa Sljemena prema Ali našoj Zagorskoj. Ali usput nekako, koliko sam uspjela čitati, da nije bila namjera ovo fotografirati, ili? Ma nije, išli smo prijatelja snimati ovaj zeleni komet koji ste spomenuli, pa onda kad je drugi aparat radio na kometi, onda idemo probati snimiti s ovim širokim objektivom i tu pejzažnu fotografiju. Dosta sam često snimao na toj livadi koja je ispod Hunjke na Sljemenu, gleda na sjevernu stranu, na Zagorje. Spomenuli ste svjetlosno onečišćenje. Znači, ovo je dva u noći. Baš da toliko ljudi je aktivno dva u noći u Zagorju, ne bi baš rekao. Ovo su nekakve stvari, ovo su najčešće privatne firme. Znači, imate selo poput Brinja koje ugasi rasvjetu, ima majstor skladište koje osvijetli ko veći grad. Znači, ne zna da su prije 50 godina izmišljeni senzori ako će se neko približiti, nego to mora svjetliti onako cijelu noć da se zna da je tu njegova firma. I to je otprilike to o čemu smo pričali prije. Svjetlosno onečišćenje koje zaista nema potrebe. Nisu skijališta, nisu ljetovališta, nego Zagorje. Usnulo u 2:30 u noći. Pokazat ćemo gledateljima Lokvarsko jezero. To je zapravo prva vaša uspješna zimska panorama. Meni u istinu predivna fotografija. Da, dosta mi dugo trebalo da polovim jedan drugi uređaj koji je upgrade ovog, koji služi za te panorame. Zimsko nebo je onako, neki siromašnije bojama, ali isto lijepo. Ono ga je dosta teško snimiti. Dugo sam gledao di bi, što bi, kako bi. Imam prijatelja iz Delnica, Antonija, koji me upoznao s ovom lokacijom. To je Vidikovac iznad Lokvarskog jezera i zapravo ispalo bolje nego sam očekivao, budući da je stvarno bilo dosta mračno, iako Lokve malo se svijetle, ali eto, ovo je tu rijeka, ovo je, ne znam, nešto tamo isto od gradova, ali vidi se zapravo sve što sam htio. To je, znači, trekana panorama, nisu obične fotografije, nego su, znači, isto praćene tim uređajem da bi se dobile te sve nekakve detalje, jer ovo su Plejade. Ovo je Mars, ovo je Orion, Sirius, najsvjetlija zvijezda na nebu. Tu je ta Kasiopeja, ono slovo V koje smo malo prije pokazivali. I Andromeda galaksija. Znači, sve se to može dobiti kad se fotografije duže, kad se snima više toga, a to se može dobiti samo sa tim uređajem koji imitira okretanje kugle zemaljske. Neki su već imali priliku vidjeti vašu izložbu Hrvatska pod zvijezdama, no vi pripremate i uskoro i novu izložbu u Motovunu, ako se ne varam, kad je izložba? Izložba je u lipnju, ona je zapravo nastavak te putujuće izložbe koju sam imao prošle godine u Zagrebu, Splitu, Zadru i Osijeku, 4 mjeseca, 4 grada, to je poprilično bilo dobro popraćeno i dobar odaziv ljudi. A sad nastavljamo zapravo ove sezone dalje sa nekim novim fotografijama. Prva će biti, znači, u Motovunu početkom 6. mislim 9.6. Gdje će biti u Motovunu postavljeno? Imaju gradsku galeriju gore na zidinama u samom centru Motovuna na brdu. Od gore puca krasan pogled. U planu je zapravo da jedno večer, petak, bude otvorenje izložbe, a da drugu večer bude promatranje zvijezda, predavanje o astrofotografiji, možda nam i Dorijan dovuče neke teleskope, pa ćemo gledati duboki svemir. Još sam vas htjela pitati vezano za knjigu koju ćete isto tako skoro izdati. Da, uspio sam. Biti isto fotograf. Da, nedavno sam zapravo dogovorio da krajem godine u izdanju naklade Slap izađe jedna fotomonografija Hrvatska pod zvijezdama, budući da to su nekakvi motivi. To će biti cijeli zbir ovih fotografija. Da, budući da malo ljudi to tako sustavno radi, obilazi sve te ove hrvatske znamenitosti, kao što je sama rekla, i turističke i povijesne. I pokušat ću još ovaj cijelu sezonu do kraja godine snimiti ono što još nisam. Uskoro planiram Dubrovnik, pa taj dio nisam. Istru još moram istražiti. Ali velim, jako je to teško. Sve teže postaje zapravo zbog ovakve stvari. Tu noć sam snimio ja taj Sokolac iz nekog drugog kuta i ta je fotografija čak pobjedila na natječanju Brinje u srcu. Ali ovo zapravo je tužno. Jer kad vidiš što se dešava, a taj bi Sokolac stvarista mogu biti velika turistička atrakcija. Ne? Recimo, nedavno smo konjukciju sam snimao oko Trakošćana. Sve je bilo krasno dok se rasvjeta nije upalila. Jeste taj Trakošćan onda zablještio, ne vidiš više ni zvijezda, ni,
ništa drugo zapravo ne vidiš osim tog osvjetljenog trakušana koji je, ne znam. Spomenuli ste da danima znate biti na nekoj lokaciji i snimati. Koliko vremena uzima ovaj dio, recimo, poslije obrade samih fotografija? Pa isto s satima moraš sjediti uz fotografiju. Planiranje je zapravo najveći dio posla. Dobro je isplanirat. Postoje aplikacije neke kojima se služim, koje ti pokazuju gdje će biti mjesečna stanica, gdje će biti sunce, gdje će biti mjesec, koje zvijezde. I onda na Google Maps i Street View su ti najbolji prijatelji. I onda gledaš po nekoj logici stvari, aha, ovo je u šumi, tu valjda neće ništa svjetliti. Onda ideš tamo, pa onda gledaš pet aplikacija za prognozu, pa onda ako se posloži prognoza, onda si tamo cijelu noć i onda još satima sjedi za jednu fotografiju da bi obradio, ali to je nekako baš ludost koja, znaš, ja već sad sam isplanirao masu lokacija za ovu sezonu, a imam neobrađene fotografije od pred 2 godine, tako da... Koja je iduća lokacija kad idete snimati? Pa idem na Zavičan 18. tamo na rođendan mog brata. Hello. Idem na Zavižan i Istru, mislim, malo više snimam to ovo proljeće. Ima tamo svetionik. I sve te fotografije će nas čekati u Motovunu u lipnju, je li tako? Pa nešto hoće sigurno. Bio sam nedavno u Motovunu, snimao sam jedan krasan izlazak mjeseca, punog mjeseca. To smo i pokazali. Iza Motovuna, tako da će ta izložba biti sigurno. A sad koliko će biti sam Motovun, ne znam, ali ima dijelova po Istri, jezero, ono, Butoniga. I ima ta sama zidanica Višnjan koju isto još nisam snimio, pa je planiram uskoro snimiti na ovakav način. Biće uglavnom materijala, neće. Inspiracije ne fali. Inspiracije ne fali, mi ćemo sve to pratiti. Hvala vam puno što ste došli u našu emisiju. Pozvat ćemo još jednom gledatelje, dakle, u Motovunu na izložbu Hrvatska pod zvijezdama. Branka Nađa, odjavit ćemo se i ovom prekrasnom fotografijom. Bila bi još i ljepša da nema problema svjetlosnog onečišćenja kojeg isto tako nastavljamo pratiti kroz naše emisije Tajne svemira. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Sve što ste propustili vrlo brzo će biti na našoj web stranici n1info.hr. Hvala vam na pozornosti i laku noć želim. Laku noć.